Reprezentacija Hrvatskog para tekvando saveza prvi put nastupila na Europskom prvenstvu i odmah se okitila medaljama. Na prvenstvu u Bugarskoj osvojili su 1 zlatnu medalju i čak 3 brončane. Tim povodom primio ih je i gradonačelnik Milan Bandić. Odlični sportski rezultati ostvareni su unatoč skromnim uvjetima u kojima treniraju u zgradi u koju im je na području bivše tvornice Gredelj dodijelio grad. Nama je taj prostor ustupljen jer nismo imali drugi prostor i nažalost smo morali biti tamo. Da smo imali vlastiti prostor možda bi bilo lakše, tamo se događaju i drugi sportovi. Međutim, prostor smo mi uredili i prostor je prihvatljiv, ima i rampe za voz, za kolica i sve ostalo. Osnovni problem je problem prostora, ali to ćemo sa nadležnim uredom, a to je Ured za imovinsko-pravne poslove, zapravo rješavati i mislim da uspjesi govore sami za sebe. Ja kao resorna pročelnica ovog ureda mogu reći da sam posebno ponosna jer se radi o osobama sa invaliditetom.